Dobro jutro. Danas radimo jedan svjetski poznati recept koji se izvorno priprema sa tjesninom fettuccini. Mi ćemo umjesto fettuccina danas upotrijebiti valjuške, pa ćemo stoga recept nazvati valjušci Alfredo. Za to nam je potrebno valjušci, muškatni orašić, slatko vrhnje, vlasac, češnjak, naribani parmezan i maslac. U lonac iznad vatre ulijemo vrhnje za kuhanje, dodamo maslac, protisnemo češnjak, i sve zajedno na laganoj vatri kuhamo dok se maslac potpuno ne rastopi, odnosno dok se ne poveže s vrhnjem za kuhanje. Sada u mješavinu naribamo malo muškatnog orašića, te malo pomalo dodajemo svježi naribani parmezan koji miješajući rastapamo u ulak. Kada se parmezan potpuno rastopio, umak na laganoj vatri kuhamo dalje, a u lonac s vrelom posljednom vodom stavimo kuhati valjuške. I nakon 5-6 minuta kuhanja u umak dodamo kuhane valjuške. Prije toga ih odsjedimo. Ugasimo vatru, sve zajedno dobro promiješamo. Začinimo po potrebi solju i paprom. Još jednom nježno izmiješamo sastojke. Valjuške Alfredo zatim složimo na tanjur. Još malo popapimo. Posipamo svježe sjeckanim vlascem. I uz ovo jelo preporučam bijelo vino Malvaziju. I to je to. Dobar tek!